Ovo je ona kad je imala prvu svetu pričest. To je isto sa ona iz osnovne škole sa prijateljicama. Ovo su joj njezine sa maturalnog. Nisam mogla zamisliti, nisam bila svjesna da se to baš njoj moralo dogoditi, da se to njoj dogodilo. Što je, 21 godinu, mislim, od toga sam 14 godina ponavljala kao papagaj. Ubojica Marijane Jerković još uvijek nije pronađen. U četvrtak smo se uzalud nadali da je uhvaćen ubojica Marijane Jerković. U četvrtak ništa novo u ubojstvu Marijane Jerković. U Splitu i dalje traže ubojicu Marijane Jerković. Ovo je bila 2003. O, 2015. ista pjesma, samo druga melodija u većem formatu. Pokojnicu niko više nikad neće vratiti, ali njena mater bi vjerojatno mirnije, zadovoljnije umrla da se otkrije. Ko je to počinio? Ona je kupila i posadila to, donijela iz Splita i posadila i to je ona čuvala, gojila uz moju pomoć ono, i moj savjet i tako. Ono. Bila je gore visoko i narasla, pa smo je malo podsikli. Ja nisam dala da je izvadimo, nego neka raste. Ona je bila dobra, draga, umiljata. Svakome bi pomogla. Volila je puno djecu, brata. Naročito kako je njezin otac umra. Ne, nisam uopće mogla zamisliti da je to. Jer ja sam radila, bila sam na poslu i bila sam policajac, sad i dolazi. Ono, nisam uopće sumnjala na ništa. U Splitu je ubijena 24-godišnja djevojka. Bila je djelatnica agencije za nekretnine Kontakt M, a jutros je pronađena mrtva u svom uredu. Tijelo nesretne Marijane Jerković iz Gustirne pokraj Marine pronašao je jutros njezin kolega u prostorijama agencije. Lokva krvi i vidljive ozljede glave upućuju na nasilnu smrt. U pitanju je kazneno djelo ubojstva. Ovog časa bilo bi preuranjeno govoriti i o načinu. Kad sam vidio, ne znam, ja ne znam kako sam se ja ti dan uspio kući vratiš, a sa autom, vratio sam se sam s autom, ja sam mislio da ću ja jednostavno sletiti sa ceste, njoj je rez bija, znači od uha do uha. Dan današnji se zapitam zašto, šta je ta cura kome napravila, ne znam, ja danima, i dan današnji je meni ta slika pred očima, nisam spava kad sam to vidio. A nažalost morao sam ići na patologiju jer eto, tu sam di sam, najbliži sam bio član obitelji, brate bio mali. I kažem vam, ta slika mi je dan današnji ispred očiju kad se sitim. Iz profila same žrtve se nema šta iščitati, ona je bila besprijekorna. Iz svega onoga što sam čula od ljudi koji su je osobno poznavali, za razliku od mene, ona je bila jedna mlada, ambiciozna djevojka iz pasivnog kraja, iz siromašne obitelji, ali, kako ono kaže Arsen Dedić, opire se i prkosi. Dakle, ona se nije mirila sa zadatostima svoga porijekla, nego je došla u Split u potrazi za nekakvim boljim životom kojeg je željela zaslužiti. Ona je studirala, ona je radila, ona je zarađivala, ona se trsila. Ona je pri tome, kažu mi, bila vrlo otvorena, vrlo hrabra na neki način.
Možda joj je to presudilo. Marijana Jerković nije bila na krivom mjestu u krivo vrijeme. Ona je sa samo 24 godine kao tajnica u Agenciji za promet nekretninama i kao studentica pravnog fakulteta bila upravo na pravom mjestu u pravo vrijeme. Bila je na svom radnom mjestu u radno vrijeme. Svjedoci koji su govorili o Marijani, koji je poznaju ili je površno poznaju, svi su rekli da je to bila uredna djevojka koja je dolazila na posao. Njene kolege, čak s kojima sam ja pričala, koji su tada radili u toj agenciji, su govorili u superlativima o njoj, da je bila dosta i radišna, temeljita, analitična, da je bila, da se uvijek moglo njoj obratiti nešto vezano za taj posao. U vrijeme ubojstva Marijane Jerković ja sam već radila u Slobodnoj Dalmaciji 10 godina i to u Crnoj kronici. Imala sam prilike u puno ubojstava sudjelovati na očevidima. Sjećam se kao sada, bilo je rano jutro, negdje oko 8 sati. Netko je javio mojoj urednici Edi Vujević da se nešto čudno dogodilo na Mažuranićevom šetalištu i da se priča da je riječ o ubojstvu. Mi tada nismo znali je li riječ o ubojstvu. Ja sam odmah otišla na teren zajedno sa fotoreporterom i ono zapravo što je mene, ne mogu reći sablaznilo, ali što me iznenadilo s obzirom da sam išla na te očevide, je bilo to da je bilo dosta ljudi tamo, bilo je i policije, ali ti ljudi su ulazili u portun, išli su, neki su pokušavali ući gore, sve nekako bilo smišano, nije bilo trake, policija nije to ugradila. Ja sam tada bila zamjenica urednika Crne kronike. Na mjesto događaja su došli novinari prije policije. Policajci plavci nisu propisno zaštitili mjesto događaja, dakle ona žuta traka i sve ostalo. Na mjesto događaja su ulazili ne samo novinari, nego i mačke iz susjedstva. Dakle, to je bilo kontaminirano u toj mjeri da je to neshvatljivo. Što se tiče očevida, moram kazati da je on napravljen po pravilima struke od strane istražnog suca, vještaka sudske medicine i policijskih službenika. O očevidu je jedan privatni portal za kojeg sam kasnije čuo da je čak i ugašen, pisao na svojim stranicama o katastrofalnom radu očevidne ekipe. Te tekstove sa toga portala prenosili su i drugi mediji, ali ne u takvom senzacionalističkom tonu. Pa su, recimo, ponavljanjem tih tekstova svake godine ili češće, one dobile privid nekakve u javnosti, dobile su privid istine, a je to daleko od nekakve istine. Ti dan sam se našao u Splitu, ne znam, nakon neka 2-3 sata, oko 10:30-11 sati sam bio u tome stanu gdje se to desilo. Dok nisam vidio, ja nisam mogao vjerovati da se to desilo. Sama istraga je, ne znam, nisam jak u kriminalistici, ali po tome stanu. Koje su ulice došla ti dane, mogao u stan ulaziti. Mislim, ako se ubojstvo desilo, znači mora biti ograničen pristup. Tu ni ja nisam mogao doći, niti sam treba doći. A što se tiče civila koji su navodno ušli na mjesto događaja, to ne ide. Ne ide u istinu, jer civili, ni nitko drugi nije mogao doći do vrata stambene zgrade u kojoj se odvijao događaj. I koji je bio kao šire mjesto događaja zaštićen pod nadzorom bio policije. Da li je li netko došao prije nas? Samo je poznato da su to bili oni koji su radili u toj agenciji. Ja sam skoro pa ušla u stan. Skoro pa ušla.
Jer u vrijeme kad sam ja došla, tada još nije bilo novinara. Ja sam bila prvi novinar koji je tu prva novinarka koja je tu došla, ja i moj fotoreporter. Kasnije su već došli ostale kolege. I tako da tek me je gore na ulazu, jedan u civilu, pretpostavljam da je to bio, ne pretpostavljam, nego je bio policajac, rekao da napustim taj portun. Ali uglavnom i drugi su ulazili. Ja sam vidjela na sve oči da su i drugi ulazili. Sad ne mogu reći jesu li to civili ili su to policajci u civilu, to ne znam, ali je, kažem, neka općenita zbunjoza je bila na terenu. To je sve bilo nekako, ne znam, zbrda zdola. Prema našim saznanjima, očevid je napravljen prema pravilima struke i o svemu je izvješteno nadležno državno odvjetništvo. Jeste li sigurni 100% da je napravljen po pravilima struke očevid? Pa ne bi ti ja sad o tome razgovarat, ali mišljenja sam da je. Ili onda uobičajeno da sam novinar dođe do vrata stana? Pa nije uobičajeno, ali kaže, nisam tad bio prisutan tu, znači uvijek se osigura šire mjesto događaja. Znači osigura se trakom, budu službene osobe, znači zabranjuju pristup svim osobama kojima pristup ne bi trebao biti dozvoljen. Pa ja ne znam te detalje, meni ti detalji nisu poznati. Kažem, nisam tad radio. Po ovome šta vidimo u predmetu, znači nakon 20 godina, tako je kako je. Ona je ubijena u popodnevnim satima u siječnju 2002. godine. Vrata nisu bila provaljena. Ona je vjerojatno otvorila svome ubojici vrata. Ona je na tri načina zapravo bila usmrćivana. Na njezinom obrazu na jagodici bila jedan podljev koji je dokazivao da je bila udarena, vjerojatno onesvještena. Ona je nakon toga davljena. Nakon toga je tim skalpelom, navodno, dovršeno ubojstvo. Ali niko nije čuo niti vikanje, niko nije čuo niti zapomaganje, nikakvi udarac, nikakav pad. Nitko nije primijetio nekakvu nepoznatu osobu koja ulazi tu. Da, nitko se nije mogao sjetiti je li možda neka osoba ulazila tu. Samo smo čuli na terenu da nije bila provaljena, da nije bio sam provaljen. Možemo nagađati o svemu što se u toj kancelariji događalo, ali ono što je zatečeno, nije bilo puno nereda, nije bilo puno, samo jedna stolica bila prevrnuta. Navodno nikakvih bioloških tragova nije bilo. Navodno su ubojice ili ubojica vrlo pedantno počistili mjesto događaja, u što ja baš previše i ne vjerujem. Ubojstva u ovoj zemlji nisu tako sterilna. Ubojstva u ovoj zemlji, predumišljaj, traje od prve do treće pive. Znači, tada nije bilo mobitela kao što i danas ima i kao što mi danas koristimo snimač za uzimat izjave. Ja sam tada naravno došla s jednom tekicom i kemijskom i sve ljude koje sam tamo zatekla sam pitala sve što me zanimalo. Tamo se našao jedan muškarac koji mi je dosta informacija dao. Ne meni, nego kasnije su i čak i neki druge kolege dolazile, ali nisu čule sve ono što sam čula. Tako da je meni u jednom trenutku prošla kao jeza nekakva, jer su to bili nekakvi detalji sa prizorišta gore. Tako da mi je bilo čudno, jer kako on to sve mogao znat ako možda nije bio unutra u toj prostoriji. Ja sam to sve zapisivala, naravno. Nakon, ne znam, ne bi sad, 3 dana, 5 dana poslije sprovoda sa jednim od inspektora sam dogovorio da ćemo se naći iz pristajanja, da će doći njena šefica. Neke stvari njene i stana da pokupimo i da nosimo. Tu smo se vrtili neki 20 minuta i čekali gazdaricu. Ona je kasnila, ovaj inspektor se skupio i išao.
među vremenu se ta gazdarica pojavila, vadi ključ iz Bože i ključaje vrata. Znači, ona je imala cijelo vrijeme ključ od toga stana. Mislim, nije to provaljeno, ukradena čokolada, tu su ipak ubistva desila. I da ti stan nije bio zapečaćen, da ne znam. To ne vidim tu neku logiku i da se to trebalo tako odigra. Tu je ipak trebalo, po mome, ne znam, možda ja grešim, ali kažu nisu našli nikakve tragove. Kako će naći tragove kad je nas možda 50 tu prošlo kroz ti stan, ko zna koje sve dolazio te dane, pošto ona imala ključ, ko zna koje dolazio i šta je radio po tome stanu. Tako da ono, ne znam. Poslije ona već mrtva, oni te pusti račun nabili na taj mobitel, toliko. To je bilo onda, je to bila ogromna svota, nešto skoro više od pola moje plaće onda. Ja mislim više od pola moje plaće, ne, oko 2000 kuna je onda to bilo. Ja mislim više od 2000, oko 2000, tako mi on bar reka sad, ne znam tačno. A što ćemo? I to je tako i bilo. Ja sam ti račun uzeo i išao sam u Split na policiju. Znači, pošto se to desilo, ti mobitel je neko koristio. Poslije ubistva. I ja sam to da preda tamo na policiju, gdje su oni s time, je li to ko platio, je li šta se desilo, ne znam. Ali uglavnom račun je stvoren na mobitelu poslije toga ubistva, pošto se desilo. Ali gdje je mobitel bio u tom trenutku? Mobitel je, sad, da je bio policije, onda bi policija najvjerojatnije ostao u stanu. I sad, koga je uzela, je li ga uzela gazdarica, je li ga uzela neko drugi, nema pojma. I koji ti račun napravi, a nikad mi od policije nismo doznali, nikad. Što se tiče tog mobitela, mogu samo kazati da smo tijekom očevida izuzeli mobitel koji je bio kod nje. Tu nedoumicu stvaraju drugi mobiteli koji su bili u agenciji gdje je Marijana bila zaposlena, a iz razloga što su svi koristili te druge mobitele, pa i ona. Mi smo izuzeli sve te mobitele, neke od njih vještačili, a sve koristili za daljnji rad. Znači ti njen mobitel, to je bio njen privatni broj, nije bio broj od firme, njen privatni broj. I kako njega policija ni izuzela ili ako je, ko je na njega priča, ko je na bio račun. Ko je koristio mobitel nakon smrti, u vrijeme kad je taj mobitel trebao biti pohranjen sa svim ostalim dokazima, to je misterij na kojeg ja nemam odgovor. Račun je došao, rješenje za ovrhu njezinoj mami, koja je i tako devastirana činjenicom da je udovica, da je majka maloljetnog sina, da je izgubila svoju punoljetnu kćer. Dakle, njoj je stiglo rješenje za ovrhu radi računa koji je napravljen na mobitelu njezine mrtve kćeri. A kad je pronađen onaj famozni skalpel, odnosno oružje ubojstva, prošlo je, pa mislim, više od 10 dana od samoga ubojstva. To znači da je očevid bio zbrljan. Mogu samo kazati da smo toga dana što smo trebali izuzeti, što smo mogli izuzeti, izuzeli. Govorim da je svaki predmet ili trag je izuzet onoga dana kad je bio očevid, to je s prvoga dana. Mi smo mjesto događaja nakon toga zaključali, pečatirali, stavili pod nadzor policije, sve u dogovoru sa istražnim sucem koji je bio voditelj toga očevida. Što je sa skalpelom koji se pronašao 10 dana poslije? Mi smo ti dan ušli u stan. Znači, gazdaric je bio meni jedan susjed s menom, čovjek je živ, on to može sutra ako treba na sudu posvjedočiti.
Ušli smo u ti stan, ovako je mala mini kuhinja, na tome je bio skalper, nož neki i ne znam, još neki pribor. Ovamo na radnom stolu je bila neka posuda u kojoj su bile kemijske. I sad, kaže ona meni, sve te stvari što su od pokojnice da pokupim. A koje stvari? Kemijske, mislim, nikakve osobne stvari tu njene nisu bile. Znači, ako je to sredstvo ubistva, znači to je ostalo tu u tome stanu. Tako da, nije stručno odrađeno, a ne zato što se nije znalo, nego najvjerojatnije namjerno. Namjerno je, neke stvari su se tako dešavale, samo da se zataška, da se ne otkrije ubica, ništa drugo. Po mome, ne znam. Bilo je pokušaja da se slučaj oživi. Bila je čak raspisana i nagrada od 100.000 kuna. Međutim, ništa se nije dogodilo. Jedan dojam zataškavanja je ostao. Sklonija sam vjerovati, premda mnogi ljudi vjeruju u zataškavanje, ja sam sklonija vjerovati da je to jedan nevjerojatan splet traljavosti, gluposti, nekompetencije, nevolje da se radi posao kako treba, nego išta drugo. Šta je napravljeno, napravljeno je. Ne možemo se sad vraćati na stare propuste, znači nama je sad u ovome trenutku prije svega cilj pokušati razriješiti kazneno djelo sa dokazima koje sad imamo. Kad sam vidjela koliko grešaka je u očevidu, grešaka u istrazi, grešaka u svakom pogledu napravljeno, nakon jednog godinu dana od ubojstva sam dobila priliku pisati kolumnu koja se referira na Crnu kroniku i odlučila u zadnjoj rečenici podsjetiti da ubojica Marijane Jerković još uvijek nije pronađen. 2015. jednu sam kolumnu završila pišući, a da napišem dramu o neriješenom ubojstvu Marijane Jerković i umolim intendanta da je stavi na repertoar. Možda bi tada taj zločin policiji konačno postao bitan. Bila sam malo zločesta, moram priznati. Sad kad malo se podsjetim toga. Evo, od 2003. je išao kao ritam zločina, a kasnije se nastavilo kao tjeralica, ali na dva stupca, na dva široka stupca. Stvarno sam manijak. I rekli su mi iz policije neki dobrodušni policajci da je to jedina kolumna za koju znaju kako završava, ali svejedno je svake subote čitaju. Što je meni bilo dovoljno. Jer više nisam mogla. Ja sam mogla samo to što sam napravila. Ali da nakon 21 godinu još uvijek ne znamo tko je ubio tako dobru djevojku. Takve djevojke se ne nalaze svaki dan. To su djevojke koje mijenjaju svijet. Ovaj svijet jest postavljen prema muškim standardima. Ali te djevojčice iz tih pasivnih krajeva, iz skromnih obitelji, skromnog porijekla, ja sam uvjerena, to je najbolje što ovaj svijet daje. Prvo, ubojstvo takve djevojke je nevjerojatan zločin. A dodatan, još manje vjerojatan, nedopustivo grozan zločin je što 21 godinu ne znamo tko je i zašto ubio tu djevojku. Do svojega umirovljenja prije nekoliko godina radio sam na tom predmetu. Taj predmet je u početku bio vrlo intenzivan, kasnije smo ga sukladno informacijama i saznanjima koje smo primali, nastavljali raditi. Ali isto tako nismo ga mogli uvijek intenzivno raditi jer smo imali druge predmete, druge slučajeve i redovne radne zadatke koje smo morali izvršavati. Mogu kazati da mi je veliki žal ostao zbog toga što nismo razriješili to ubojstvo. Predmet Marijane Jerković je još aktivan.
Znači, policijski službenici poduzimaju sve mjere i radnje s ciljem utvrđivanja počinitelja predmetnog kaznenog djela i razjašnjavanja svih ostalih okolnosti u vezi predmetnog kaznenog djela. Teška kaznena djela, bez obzira na protek vremena, se i dalje aktivno rade. Ja gubim nadu, izgubila sam je odmah kad se to nije odmah, ono dok je bilo, ajmo reći, nafriško, kad se to odmah nije otkrilo. A sad već ne da sam se pomirila s time, nego svu nadu sam izgubila bi da će se to ikad otkriti. Ali budući da sam uspjela 14 godina afirmirati tu rečenicu, ubojica Marijane Jerković još uvijek nije pronađen, postigla sam efekat. Ljudi su prepoznali tu moju potrebu da se pravda zadovolji, jer to nije samo moja potreba, naravno, to je potreba svakog čovjeka. Bez pravde nema ništa. Mislim, ne želimo živjeti bez pravde. Pravda jednostavno nema alternativu. Nažalost, slučajevi kao slučaj Marijane Jerković intrigiraju, izazivaju. Bar mi se jučer da je to bilo, kako mi je to, daleko je i dugo je, a pa meni je to kao jučer, osjećam kada je to prije 20 dana bilo, i recimo jučer, tako blizu, a tako daleko je to već. Da, ovdje kaže, u srijedu smo se svi trijezni od bančenja na dočeku nove godine. To je početak 2003. No, usprkos nekim čakulama, nitko nam ni sada neće da otkrije istinu o ubojstvu Marijane Jerković. Thank you.